Mnoge sam čuo kako izgovaraju: ja se jedino Boga bojim. Ako je Bog jedini i ako je on ljubav, otkuda onda strah od njega? Jedino od koga se trebamo bojati je od samih sebe. Zašto? Zato jer živimo u vremenu. Nosimo težinu prošlosti na leđa i prema njoj stvaramo budućnost. Prošlost koju ne možemo promijeniti, mi opet stvaramo u budućnosti i vrtimo se u začarani krug. Kad ne budemo živjeli u vremenu, nego u sadašnjem trenutku, svjesni trenutka, i kada se suočimo sa životom u prošlosti, u kojem smo imali i tugu, i bijes, i ljutnju, u sadašnjem životu, odnosno trenutku, stvorit ćemo ravnotežu duha, tijela i uma. I tada ćemo osjetiti svu ljubav koju nam Bog pruža. Onu koju nismo mogli ni vidjeti, ni osjetiti dok smo bili zarobljeni u vremenu. Do tog trena smo sami sebe kažnjavali i privlačili neželjene događaje i emocije. Vrijeme je da izađete iz vremena i udahnete svu radost i ljepotu koju nam je Bog podario. Podijelite ovaj video ako smatrate da bi nekome mogao služiti. Do sljedećeg videa budite bez straha. Zdravi i veseli bili. Vaš trener.